Na današnji dan 1993. godine krenula je vojno-redarstvena operacija Maslenica, u kojoj je u samo 72 sata oslobođeno 104 km teritorija, a neprijatelj je odbačen od Zadarskog zaleđa. Među brojnim ratnim postrojbama koje su sudjelovale u bitkama, nemjerljiv doprinos dali su i pripadnici 68. bojne vojne policije Hrvatske vojske. Njihov ratni put zabilježen je na 30 fotografija koje je u izložbu objedinio, odabrao i uredio Josip Šeri, dopredsjednik Udruge veterana vojne policije Osječko-baranjske županije. Na otvorenju izložbe kazuje kako je ona postavljena prije svega u čast i sjećanje na sve poginule suborce i prijatelje. Izložbu je otvorio Osječko-baranjski župan Ivan Anušić i sam sudionik operacije Maslenica kao pripadnik 68. bojne vojne policije HVA, koji je istaknuo kako je ta vojna operacija označila početak povratka hrvatskih okupiranih teritorija iz juga i sjevera Hrvatske. Izložbu Vojna policija u vojno-redarstvenoj akciji Maslenica može se pogledati u Arheološkom muzeju Osijek.